dobrodošli vidjeti u mojnom na kanalu opota o, o kanalu tebe Te, utra plus, ako ne znate šta je to, to je jedan kanal koji je bio bitav 18. utra, kanal tebe utra, ali kad je došlo biti 19 godine, to je kanal je nestao, ali neko, um, autor kanala tebe utra, kada e, ka sam gledao ku, mislim kutak uspomena on je rekao da će napravi novi kanal tebe utru s bojkom ili s Plusom nisam ga si shvatio e, kutak uspomena koji sam slučajno gledao klip bit će u opisu videa i on je rekao da će napraviti novi TV kanal utru plus ako uspije to da naprave svakim čast ali tu je jedan kanal, to koji je su poznati kao tekst kod TV kanal. Tekst kod TV kanal, ali a mislio sam da će, te kažem, da, kaže, da stigne na prvo mjesto, ako uspije da naprave taj kanal, kanal TV Utru Plus, ako uspije da naprave da stavljaju starije anime crtače kao Naruto, stari još neki Beyblade, Super špijunke, Digimoni, Digimon i Pokemon i Man, em, Automatic Betty. A sad, ako uspete to da naprave, svaki čast. A to je iz Telekoma, dogovaraju se svojni sa Telekomom te naprave taj kanal TV Ultra Plus. Ako uspijete napraviti takvim čast, ali mislio sam da će i tekst kao TV biti na drugom mjestu ako napravi taj kanal. E, a zašto tekst tebe TV ima i stare crtače i sutra TV-a, e, pa imaju, da kažem, Automatic Betty, Kailu, Potaraka sa tetorom, galatički futbal. Ima svaki sutra TV-a crtani i nekih novih, eto kažem, novih crtača koji su slučajno na Dexi TV u kanalu. A ja mislio sam da će taca i kanal da napravim, kanal TV Plus. A zapravo će to, ne znam, to biti, 2001. da druge napravit će taj kanal da je na Telekomu GDX.TV kanal i sad će on ja mislio sam da će uspjeti uspete napravi mislio sam da se trkaju s automobilima kao to je trka kanala ako ne znate šta je trka automobila te trka kanala a, to ti je trka sa kanalima ko će biti sad na prvom mjestu koji god kanal V pitanju, da bi bil na prvem mestu, če uspeš kot TV kanal, da bi bil na prvem mestu, vsak jim čast, če uspeš narediti kanal TV Utro Plus, če uspeš da stikne njo na prvem mestu, vsak jim čast, če uspeš to narediti, vsak jim čast, če te kažem pošiljajo v tem videu za kanal TV Utro Plusom, Tako što nisam uspio nađem sliku tog to kanala, ali sam uspio da nađem tv Utru koji je bio na video 18. godine. Ako uspijete da naprave, svakim čast, a vidimo se u sljedećem klipu koji ćemo pričati jesu ga stvarno napravili i jesu, ako uspete da stigne do Telekoma kanal TV-utra plus. Ako uspete napravili, naprave, stavljaju stare regionale iz Utre TV kanala starog. Bo, jes, jes, a ja mislim da... Ja, ja bih želeo da Dexiko TV kanal napravi... No, stavi novi crtani na svoj TV kanal. A to su... Super špijunke. Jedan i dvojka e, epizodu. I tako oko dva pine tamo na Dexi TV kanalu. I vidimo se mi u I veliki pozdrav. I čao.